Dio europskim sredstvima sufinanciranog projekta poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Petrinja bliži se kraju. Do kraja prošle godine u sklopu odvodnje izgrađeno je ili rekonstruirano 70,6 od ukupno ugovorenih 76 km kanalizacijske mreže. Izvedeno je 500 kućnih priključaka više od ugovorenog, a dovršeni su radovi na 2 od 5 objekata odvodnje. U zadnjih mjesec dana smo svi ovdje prisutni imali praktički tjedne sastanke i riješili mnoge probleme koji nam daju i volju i odlučnost da po ugovoru u ovoj godini završimo radove na mreži. Naime, izgrađeno je ili rekonstruirano i 52,2 km vodovodne mreže od ugovorenih 59 km, te je izvedeno 3350 od ugovorenih 4800 kućnih priključaka. Projekt je od ogromnog značaja za stanovnike Petrinje i prigradskih naselja. Ovom prigodom se u ime Hrvatskih voda i uprave želim zahvaliti svim stanovnicima grada Petrinje na jednom izuzetnom strpljenju, obzirom na svu problematiku koju ovaj projekt prati. Trenutno traju radovi na preostalih 2,1 km kanalizacijske mreže. Ugradit će se još dodatnih 500 kućnih priključaka, te će se dovršiti preostala 3 ugovorna objekta odvodnje. Ne možemo pobjeći i ne trebamo od činjenice da je projekt obilježilo niz problema i da se u stvari glavni izvođač, kolege iz Kolektor Callinga, našao u nezavidnoj situaciji po mnogo čemu, jer su pojedine građevinske tvrtke koje su trebale nositi taj projekt otišle u stečaj, predstečaj i tako dalje. No sada se na području vodoopskrbe gradi preostalih 6,4 km glavne vodoopskrbne mreže uz dodatnih 1,8 km sekundarnog cjevovoda, te će biti ugrađeno preostalih 1500 kućnih priključaka. Ne treba se baviti politikom ako nisi spreman preuzeti odgovornost, ako nisi spreman donositi odluke i ako nisi spreman ići u projekat koji je skoro 500 milijuna kuna, koji ima raskopan grad skoro 150 km će biti. I ako nisi spreman vidjeti da je komunalna infrastruktura stvari srce i žila kucavica grada u koju 100 godina nije niko ništa ulagao i sada taj starac od 100 godina treba dobiti nove žile, novi krvotok i to treba mijenjati iz ulice u ulicu. Trebamo ići sa odvodnjom, trebamo ići sa promjenom vodovodne mreže i to bi trebali biti standardi civilizacijski koji grad Petrinja je pokrenuo još prije 10 godina i gdje sam rekao prije 5 godina idemo u to, to je kohezija 14.-20. i prvi smo grad u Hrvatskoj koji smo potpisali u Hrvatskim vodama upravo taj ugovor. To je prvi projekat iz kohezije 14.-20. 14.-20. nije slučajno vrijeme projekata i neke dinamike i svega onoga što smo ovdje zajednički proživjeli i radili i nastojali da evo da sve građane grada Petrinje napravimo što će ostati trajna vrijednost, ali ta trajna vrijednost ostaje u zemlji i ona je nekako nevidljiva. Ono što se vidi uvijek je onaj glanc, a to je ovo što i imamo, a to je asfaltiranje, svi preostali cesta. Kao prioriteti označeni su radovi na asfaltiranju prometnica na području Petrinje, kao i asfaltiranje na području Nove Drenčine, te završetak radova u Moščenici. Ja sam veliki optimista i mislim da kroz toj optimizam trebamo i dati poruku svim Petrinkama i Petrincima da nam nije bilo lako ovih zadnjih godina i da je sigurno bilo teško kod svih onih, mogu reći, i elementarnih nepogoda koje smo imali kao grad, gdje se je napravila šteta, pa je prošlo vrijeme, pa se je moralo popravljati. I nisam ovdje da bi štitio ili nadzor, ili izvođače, ili sebe samoga, ili na kraju komunalno poduzeće Privreda, gdje smo upali u projekat koji je po meni jedan od najzahtjevnijih projekata što je bio u zadnjih, mogu reći, 50 godina. I pitanje je kada ćemo još imati novi projekat koji će na zadovoljstvo svih građana
biti u ovako visokoj fazi. Podsjetimo, projekt poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Petrinja ukupne je procijenjene vrijednosti od gotovo 345 milijuna kuna bez PDV-a, a Europska unija ga sufinancira sa 71%. Do sad je ugovoreno 8 projektnih ugovora ukupne vrijednosti od 293,6 milijuna kuna.